Hasanović. Ovo je jutarnji program televizije Sarajevo i u nastavku ćemo razgovarati o rodno-pravnom budžetu za mlade ili jačanje djevojaka kroz rodno-odgovorno planiranje i budžetiranje inicijativi kojom je Institut za razvoj mladih KULT osnažio i motivirao 20 djevojaka, 9 službenika za mlade kako bi zagovarali koncept rodno-odgovornog budžetiranja u zakonskim okvirima. Tim povodom u našem studiju pozdravit ću Neiru Kadić, koordinatoricu inicijative Instituta za razvoj mladih KULT. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala. Tu je i gospođa Lejla Busić, službenica za mlade u općini Novo Sarajevo. Dobro jutro. I gospodin Marinko Božović, službenik za, naravno, ovu oblast također i mlade općine Istočna Iliđa. Dobro jutro i vama. Dobro jutro i vama. Evo, prije svega, Neira, kako je došlo do ideje za jednu ovakvu inicijativu? Teško mi se sad transformirati. Ja sam još uvijek u ovim lošim informacijama vezano za zrak. Kvalitet zrak. Da. Da pređe na ravnopravnost polova. Inicijativu za razvoj mladih KULT realizira od kraja prošle godine. Dakle, imamo jednu cijelu godinu dana iza sebe i formalno inicijativa se završava krajem ove godine. Međutim, mi nastavljamo rad kako ovim općinama koji su bili direktno uključeni u inicijativu, tako i u drugim općinama u cijeloj Bosni i Hercegovini. Inicijativa nekako dolazi... Mi smo sa ovim općinama i generalno Institut za razvoj mladih KULT radi na ovoj tematici. U nekim inicijativama to je direktno fokus te inicijative kako bi se ojačale ove stvari. Međutim, ravnopravnost polova i koncept ravnopravnost polova u stvari predstavlja jedan program koji živi kroz sve naše inicijative. Dakle, i kroz projekte tipa UMID, opće naklonjene mladima, sve ono što radi institut, u stvari taj koncept ravnopravnost polova se jednostavno prožima, jer nam je jako bitno da oba spola budu zastupljena, a u svakom slučaju to i prema zakonu o ravnopravnost polova Bosne i Hercegovine. Nekako obavezan čin. Da, poštujemo tu legislaciju. Uvijek, pa evo. Ne poštujemo, ali radimo, dakle. Pa to vam je ono, nije se stalo kada se usvoji napiše i usvoji zakon, nego tek onda počinje rad na tome da se to provodi. To vam isto situacija sa zakonom o Mladna federacija Bosne i Hercegovine. KULT je pisao taj zakon i zakon je usvojen i 2010. godine. Međutim, tu stvari nestaju. To ne znači da će se implementirati, nego mi kroz zašto inicijative ovog tipa radimo na tome da to zaživi. Pa je zbog toga jedan od razloga jeste bio da su službenici za mlade koji su propisani zakonom o mladima. Radili smo njihovu obuku i uključili se ove procese rada s mladima i kroz ovu inicijativu. Neira, osim općine Istočna Iliđa i Novo Sarajevo, koje su to još općine podržale ovu inicijativu i na određen način se uključile u rad? Kada smo počinali sa inicijativom, mi smo imali javni poziv za općine i veliki broj općina je prijavljen. Međutim, mi smo morali da izaberemo njih 9. Riječ je o regionalnoj inicijativi koja se provodi u Bosni i Hercegovini, Srbiji i Hrvatskoj. Dakle, istovremeno se provodi. Cijelu ovu godinu su se družili sa predstavnicima i predstavnicama iz ove 3 zemlje. U Bosni i Hercegovini to je riječ o općini Novo Sarajevo i Iliđa i opštini Istočna Iliđa. U Srbiji imamo grad Suboticu, imamo Sombor i Inđiju, a iz Hrvatske imamo Beli Manastir, Bilje i Đakovo. Dakle, 9 lokalnih zajednica. Iz tih zajednica dolazi 20 djevojaka, dolazilo je dakle na obuku i predstavnici lokalne uprave koje se bave pitanjima za mlade, odnosno službenicima i službenicama za mlade u lokalnim upravama. Dakle, oni su prošli jedan koncept obuke i nakon te obuke mi smo pristupili radu na terenu, odnosno službenici za mlade i mlade djevojke dovedene su u realne situacije kako raditi na podizanju svijesti o ravnopravnosti polova i kako uključiti rodno odgovorno budžetiranje u dokumente politike prema mladima na lokalnom nivou, što je rađeno prethodnih nekoliko mjeseci. Tačno je 9, samo ćemo kratko do studija informativnog programa da čujemo naše najvažnije vijesti koje je ovo...